hotela Aurora, Godruž Ljubalja. Također, pozdravljam vas još jedan put srdačno, moji kolege šahisti. Evo, nalazimo se na još jednom kupu, 25. finalu Kupa Republike Hrvatske. Kao što znate, trenutačna je situacija u Hrvatskom šahovskom savezu dosta složena, no ja vam neću puno pričati o šahovskoj politici, tu smo radi samog natjecanja. Kup, kao i drugim sportovima, uvijek krije određenu draž. Prijašnjih godina su to bile ekipe šahovskog kluba Vinkovci, šahovskog kluba Dubrovnik, gdje slabiji mogu iznenaditi jače, kako će biti ove godine, to ćemo vidjeti. Što se tiče festivalske skupine, također drago mi je da se održava, naravno nije to broj koji želimo, pokušat ćemo da sljedećih godina to ipak povećamo. Također što se tiče samog natjecanja, sustava natjecanja finala kupa, vidjet ćemo, možda se može razmišljati o nekoj drugom sustavu igre, kako bi omasovili, dali šansu što većim ekipama. Evo, nadam se da ćete se lijepo osjećati u ovim hotelima, prvi dojmovi su odlični, kako sam čuo, i želim vam sve najbolje. Molim vam gospođu Snježanu Baljak da ispred hotela Aurora, direktorica i domaći, naši domaćin ovdje gdje igramo, da vam se obrati sa Hvala lijepo. Evo, poštovane dame i gospodo, damo možda, malo vas je. Ja vas želim srdačno pozdraviti u ime poduzeća Jadranka Hoteli i naravno u ime hotela Aurora i Vespera, gdje ćete boraviti narednih par dana i gdje ćete pokazati svoje mudrosti. Jer ja vrlo malo znam o šahu, ali mi to uvijek djeluje jako mudar sport. Ja vam želim puno sportskog uspjeha, želim da imate i malo vremena za sebe i da upoznate čare našeg otoka, da iskoristite sadržaje koje vam se nude ovdje u zoni sunčanoj uvali i da želite ponovno ovdje održati još neki svoj kup, možda još kakav jubilarni kao što je ovaj danas, odnosno ove godine. I želim vam puno sportskih uspjeha. Dobrodošli. Molim bih gradonačelnika Malog Lošinja, gospodina koji ima fenomenalno ime Garija Cappellija, da vas pozdravim. Hvala na ime. Dobar dan, želim u ime grada Malog Lošinja, moje osobno ime. Dobrodošli u grad koji voli sport, grad koji ima puno klubova, grad koji brine o svojim sportašima, izdvaja dosta sredstava. Grad koji može se pohvaliti šahovskom tradicijom koja je skoro, ako se ne varam, negdje skoro pa 50 godina skoro. Dakle, 50 godina igranja. Pozdravljam posebno i vas i sve goste uvažene koji ste došli. Pozdravljam i moje domaćine, dakle, članove tu predsjednika i rukovodstva šahovskog kluba Mali Lošinj, gospodina Golet, gospodina Purića, koji je evo, entuzijasti veliki šahisti koji godinama u svom prostoru koji je grad odjelio, što se kaže iz dana u dan, mudrolije iz vode sa mladima, sa starijima, skupljaju ljude, dakle okupljaju ljude i na određeni način priznati i poznati, dakle iz te škole šahovske grada Malog Lošinja i njihovog kluba proizašlo jako dobrih mladih šahista, koji su se kasnije, naravno kao studenti, odlazili iz Lošinja, ali dokazivali izvan Lošinja. Pa evo dokaz je dakle da taj klub radi kvalitetno, ozbiljno, da ima jednu dugu tradiciju, evo da ćemo za par godina slaviti 50 godina. Sigurno biće prilike i gospodin Purić što uredno pisao i slikao. I ja mislim i njegovi članovi familije bivši, tako da će imati tog materijala da na 50 godišnicu možda održimo još ovakav jedan kup ili nešto slično, da damo na kraju krajeva tradiciju i potporu ovom lošinjskom malom, ali vrlo kvalitetnom klubu koji će tom prilikom dakle slaviti 50 godina. Pa evo, ja se njima čestitam, vama svima uspješno da danas se ono što se kaže, kažu borilište, jako dobro, ako je to borilište, ne bude šahovsko borilište. Želim vam uspješan provod, ako mogu reći, igranje i sve ono, a rezultat neka pobjedi onaj koji je bolji, oni drugi se neće, nadam se, ljubiti. Dobrodošli, dakle, u Mali Lošinj na otok i osjećajte se tu kao kod kuće. Hvala vam lijepo. Gospodina Đanina Sučića, potpredsjednika Skupštine Primorsko-goranske županije, danas javno gledajte. Zahvaljujem se, gospodine tajniče, gospodine Zahvaljujem,
rektorice, cijele dame i gospodo šahisti, svi dragi gosti. Evo, čast mi je pripala pozdraviti vas u ime Županije Primorsko-goranske i župana Zlatka Komadine, koji vas ovim putem i putem mene srdačno pozdravlja. On rado dolazi na Lošinj, ovaj put nije mogao nazočiti, možda jednom drugom prilikom. Meni je drago da se ovakav kup održava na otoku Lošinju. Mislim da je to prvi put, ako sam ja dobro shvatio. I to je, kao što je gradonačelnik već rekao, vjerujem i jedno priznanje lokalnom šahovskom klubu, koji je izuzetno aktivan unutar naše županijskog saveza šahovskog, s kojim Županija Primorsko-goranska korektno surađuje. I moram reći da smo ponosni na rezultate koje postižu naši šahisti, ali i na predani rad sa mlađim generacijama, što je, vjerujem, u svakom sportu važno, pa tako i u šahu, da se ostavi mladim generacijama prostor i da se s njima radi kako bi zavolili šah i kako bi, odnosno svaki sport, i kako bi imali dalje poticaje za rad. Ja se iskreno nadam da će vam Lošinj pružiti jedno poticajno okruženje za vaše sportske napore i želim vam puno uspjeha u ovom natjecanju. Sretno. Prije nego što gospodin Gari Cappelli povuče prvi potez, ja bih zamolio samo glavnog suca da vam se obrati, da vam da par informacija, pa bih onda zamolio gospodina Garija da povuče prvi potez i otvori naš 25. jubilarni kup Hrvatske. Lijep pozdrav u ime sudačkog kolegija, uz samo dvije male prostor za pušenje tamo desno terasi koja je otvorena, imate kontroljare. I ujedno budem zamolio da nema analiza u dvorani, eventualno se može na terasi uz neki šar koji ćemo posuditi i moći ga analizirati. Toliko svima puno uspjeha i toliko. Hvala lijepo. E sad bih zamolio gospodina Garija Cappellija da povuče prvi potez. Može izabrati. E, kod Ivana Šarića, našeg igrača s najveći reći.